Očekivali smo da će rezultati biti veliko iznenađenje, barem kada je u pitanju gospodin Tomašević. Ja sam osobno mislio da će to biti negdje oko 40% u prvom krugu. Vidimo da je po izlaznim anketama i više, no znamo da za pobjedu treba preko 50%. I uvjeren sam da će biti drugoga kruga i da će gospođa Jelena Pavićić-Vukičević biti u drugom krugu. Znali smo također da ćemo voditi neku dosta ovako tijesnu utakmicu sa Domovinskim pokretom i gospodinom Škorom. Nama je važno da smo za nijansu, barem po ovim anketama, bolje, a kad se prebore rezultati, uvjeren sam da ćemo biti čvrsto drugi i da ćemo se naći ovdje 30. svibnja u 19 sati.